Omiš je moj početak i moja budućnost. Znam svaki kantun i svakog čovjeka koji se bori, radi i nada. Djeci trebaju igrališta, a ne obećanja na papiru. Vrijeme je da se stvari promijene, bez velike priče, sa konkretnim radom. Ruke prljave sa zemljom, a srce sa čistom namjerom. U svakom licu vidim razlog za raditi još jače. Ovo sve za mene, ovaj grad i sva naša sela nekome moraju i ostati. Zato nemojte birati prošlost, birajte budućnost.